Tista mi bikovi, ovdje imate mladi mjesec koji počinje 1.11. i znaj da energija traje kolovoz sljedećih nekoliko mjeseci, tako da završni rezultat dolazi na kraju cijelog ovog tranzita. I ovo se dešava u tom sedmom sektoru koji se odnosi na veze, brakove, odnose općenito u tvojom životu, partnerstva, da li su to osobna ili poslovna, ali definitivno ovdje možeš očekivati nekakve promjene i nove prilike koje će imati velik utjecaj na tvoju dinamiku sa bliskim ljudima. Za one koji su u vezi ili u braku, ovaj mladi mjesec može donijeti potrebu da ponovno procijeniš tvoj odnos i način na koji funkcioniraš sa partnerom. Ovaj tranzit je jako dobra prilika za razgovor o temama koje ste možda zanemarili, bilo da se radi o zajedničkim planovima, obavezama ili onome što vam je važno. Ako su ovdje bili neki problemčići u vezi ili postoje nesuglasice, ovaj period nudi priliku za rješavanje tih izazova i izgradnju jačih veza kroz otvorenu komunikaciju. Energija mladoga mjeseca omogućuje ti da pogledaš odnos iz nove perspektive i da ostavite iza sebe prošle nesuglasice i da krenete naprijed sa pozitivnim promjenama. Za one koji su u dugoj vezi ili u braku, ovo je trenutak za obnovu zavjeta i vraćanje strasti u vaš odnos. Za slobodne bikove, mladi mjesec u sedmom sektoru donosi priliku za nove susrete i potencijalne romantične odnose. Ovaj tranzit može pripomoći da priučiš osobu koja donosi osjećaj podrške i razumijevanja. I novi odnosi koji započnu u ovome periodu mogli bi imati dugoročan potencijal, pogotovo jer će obe strane osjećati snažnu privlačnost i dublju povezanost. Ako niste toliko fokusirani na romantične odnose, ovaj mladi mjesec može ti donijeti nova prijateljstva i poslovne kontakte koji će imati važnu ulogu u tvojom životu. Možda ćeš upoznat ljude koji će te inspirirati ili podržati u tvojim ciljevima ili te povezati sa novim poslovnim prilikama. Ovaj tranzit te potiče da budeš otvoren ili otvorena prema novim poznanstvima jer ti mogu donijeti mnogo pozitivnih promjena. Mladi mjesec ovdje može i odraziti na tvoje poslovne suradnje i partnerstva. Ako razmišljaš o sklapanju ugovora ili ulazak u zajednički poslovni projekt ili započinjanje suradnje sa nekim, ovo je perfektan period za donošenje takvih odluka. Energija mladoga mjeseca donosi svježinu i entuzijazam, tako da ćeš imati priliku sklopiti odnose koji će ti pomoći da ostvari svoje poslovne ciljeve. Ako već imaš poslovnog partnera ili suradnju sa nekim, ovaj period može donijeti novu dinamiku u vašu suradnju. Možda ćeš osjećati potrebu da promijeniš neke uvjete ili postaviš jasnija pravila da bi obe strane bile zadovoljne. Ponekad je dovoljno otvoreno razgovarati o očekivanjima i ciljevima kako bi se postiglo bolje razumijevanje i jača suradnja. Ovaj mladi mjesec donosi priliku da se osvrneš na svoje prošle obrasce tvoga ponašanja u odnosima. Možda ste se često povlačili kad bi stvari postale previše ozbiljne ili možda suprotno, često se potpuno posvećivali bez jasnih granica. Sad je taj moment da razmisliš o tome šta točno želiš promijeniti da možeš stvoriti zdravije odnose. Ako ste skloni biti previše rezervirani ili teško izražavate svoje emocije, ovaj tranzit vam može pomoći da budete otvoreni i iskreni. Dok sa druge strane, ako imate tendenciju da se prerano povezujete ili previše oslanjate na druge ljude, ovaj period ti daje priliku da naučiš postaviti granice i zadržiš taj balans, tu ravnotežu u odnosima. Mladi mjesec ovdje može aktivirati vaše najdublje nesigurnosti i strahove vezano za međuljudske odnose, ali upravo u tome leži prilika za rast, tako da ovo je jako pozitivno. Možda ćeš osjetiti potrebu da istražiš zašto neki odnosi donose tjeskobu ili strah. Ovo je vrijeme da se suoči sa unutarnjim preprekama i počneš graditi samopouzdanje, jer će te to osloboditi i omogućiti zdraviji pristup odnosima. Ako postoje nesigurnosti vezano za tvoj izgled,
osobnost ili tvoje vrijednosti, sad je taj period da se usmjeriš na vlastite vrijednosti i unutarnju snagu. Ovdje je jako bitno da se naučiš cijeniti sebe i svoje potrebe da bi u odnos mogla ili mogla ući kao potpuna i samouvjerena osoba. Ovaj period je važan za postići ravnotežu između davanja i primanja u odnosima i ako si osoba koja često stavlja tuđe potrebe ispred svojih, mladi mjesec te potiče da razmisliš o tome kako možeš ostvariti bolje odnose kroz ravnotežu i poštovanje prema vlastitoj granici. Nauči prihvatiti podršku od drugih ljudi i dijeliti odgovornost u odnosima, bilo da se radi o romantičnom partneru, prijateljima ili poslovnim kolegama. Ako se često osjećaš kao da nosiš taj teret odnosa ili imaš tendenciju držati situacije pod kontrolom, sad je taj period da malo popustiš i dopustiš drugima da preuzmu inicijativu. Sa ovom novom energijom mladoga mjeseca naćeš načine da izgradiš ravnotežu u svojim odnosima i stvoriš zdravi prostor za međusobno povjerenje. Bikovima iskoristite ovaj period za obnovu postojećih veza i otvaranje novih prilika u ljubavi i prijateljstvu, kao i za unapređenje poslovnih partnerstva. Prigrlite ove nove mogućnosti koje dolaze u vaš život, budite otvoreni prema promjenama i osigurajte da vaši odnosi održavaju ono što zaista trebate i priželjkujete. Bikovi moji, ovaj mladi mjesec vam je novi period, jako divan, a mi se vidimo ubrzo i uživajte!